Sprema nam se najveći hrvatski derbi između Hajduka i Dinama. Utakmica koja bi mogla presuditi ispada li Dinamo iz konkurencije ili Hajduk nastavlja gristi. Ako se sjetimo prošlog derbija, Livaja sjajnim je pogodkom riješio prvi. Sigur silovitim udarcem zapečatio je drugi gol. Hajduk u drugom dijelu sezone ne igra dobro. Stotine upitnika nad glavom je Gatuza, a dojam koji momčad dodaje daleko je od razine koju svi očekujemo. Unatoč tome, nas još uvijek samo jedan jedini bod dijeli od prvog mjesta, a ako se prisjetimo 9 mjeseci prošle godine, možemo zaključiti kako idealna prilika za uzdizanje iz pesimističnog ozračja stiže već sutra. Hajduk se na početku ove sezone mučio u uzvratu na Farskim otocima i prvom ligaškom kolu protiv Belupa, dvomeća s Ružomberokom bolno se prisjećati, a s Kranjčevićeve se ponovno nije otišlo s punim plijenom. Igrač koji je u zamislima svih navijača bio zajedno s Livajom, predvodnik novog Hajduka u ružnim je uvjetima napustio Poljud, a sportski direktor koji je nagovorio Gatusa da sjedne na užarenu Hajdukovu klupu dobio je otkaz svega nekoliko dana prije derbija. Sve naznake upućivale su na to da ni ova sezona neće biti ta, da su se negativne posljedice iz proljeća prelile i u novu sezonu, ali 90 minuta na Maksimiru sve je promijenilo. Hajduk bez ikakvih kalkulacija mora ići po 3 boda. Prije svega kako bi momčad dobila vjetar u leđa ususret posljednjih 12 kola, te kako bi se isprao pesimizam koji se stvorio nakon neuvjerljivog ulaska u drugi dio sezone, a posljedično i jer bi se Dinamo maknuo iz utrke za naslov. Purgari su poslije poraza od Rijeke i Osijeka poljuljani, a mi ih nakon puno godina ima priliku nokautirati. Nedjeljni poraz bio bi prejak udarac za njih, jednostavno se ne bi stigli dovoljno brzo oporaviti da u svibnju podignu trofej prvaka Hrvatske. Dinamo od prije nekoliko godina izgledno bi i s tim bodovnim zaostatkom bio glavni favorit, ali bez sportskog direktora i u slučaju poraza u derbiju sa 4. ovosezonskim trenerom ne bi više imao prilike da ugrozi barem jednog od vodećeg dvojca. Stoga motivacije ne nedostaje, ali što zapravo možemo očekivati od Hajduka u nedjelju? Hajduk sigurno neće biti furiozan, nego će vjerovatno ući u utakmicu bunkerski, ne kao protiv Osijeka, već će to izgledati kao i prijašnja 2 ovosezonska derbija, oprezno i strpljivo. Zbog odsustva Dijala i Kalika, od prve minute trebali bi krenuti Melnjak i Krovinović, a potencijalno ćemo ih gledati na pozicijama koje kod Gatusa nisu često igrali. Dario na lijevoj strani, a Filip ispred Bukštasa i Rakitića. Osim spomenutih, u prvih 11 možemo očekivati i Livaju, Šegu, Prpića, Uremovića i Lučića, a najviše nedoumica talijanski stručnjak imat će za desnu stranu. Hoće li Bamba biti spreman, te hoće li Sigur imati ofenzivnu ili defenzivnu rolu, to nam ostaje za vidjeti, ali definitivno je činjenica ta da su nam Bamba i Mlakar falili protiv Rijeke. Kogod sutra istrči na Maksimir treba biti u svom najboljem izdanju. Ovo je jedna od utakmica za koju vrijedi ona već jako izlizana rečenica. Ili jesmo ili nismo. Naravno, poraz ili remi u ovom susretu bodovno ne eliminiraju Hajduk iz utrke za naslov, ali bi splitskom sastavu na leđa stavile još iscrpljujućeg mentalnog tereta s kojim bi se izrazito teško uspjeli uspjeti na toliko željeni vrh. Dinamo je ranjiv kao što dugo nije bio, a ova momčad ima priliku pokazati da je unatoč svim oscilacijama koje su je pratile kroz ovu sezonu izvukla pouke iz prošlogodišnjeg proljeća, te da je spremna udaljiti Dinamo iz utrke za naslov i s Rijekom se boriti do samog kraja. Situaciju koja je prije početka sezone apsolutno svima bila nezamisliva imaju priliku pretočiti u stvarnost, a samo s pravim hajdučkim pristupom to mogu ostvariti i ja kao navijač i svi vi imamo pravo nadati se jer nudimo objektivni u ligi, ni jedan derbi nismo izgubili, a plan je da tako i nastavimo barem po onome što smo vidjeli.